srdačan pozdrav, dragi gledatelji, na početku emisije Čujte i počujte. U današnjoj emisiji družim se sa sjajnim gostima koji pišu sjajne stihove duhovne glazbe. Njihova imena su Jonata Vukov i Marin Šestak. Dragi gosti, dobro mi došli. Dobro vas našli. Jesam ja dobro rekao da ste vi sjajni glazbenici? Jesam to dovoljno naglasio? Pa, ako vi kažete, onda vjerovatno jesmo. S obzirom na ono što ste do sada radili, ja bih rekao da jeste. Evo, kad smo na tragu toga, što je, Jonata, prvo ću dati riječ vama, budući ćemo predstaviti jednu vašu pjesmu u današnjoj emisiji. Recite mi što je potrebno za jednu dobru duhovnu pjesmu? Pa, vjerujem da je za svaku pjesmu prije svega potrebno imati nekakve stihove, nešto što vas je motiviralo da ju napišete. Kod mene je to, poglavito kod ove pjesme koju ćemo danas čuti, je bio psalam 8. On govori o tome kako je Bog sve stvorio, kako su divna njegova djela. Jednostavno, čitajući to, jednostavno pjesma je došla dok sam spavao. Ustao sam se, nekako melodija mi je svirala, i ustao sam se i počeo sam zapisivati polagano i tako je nastala evo ta pjesma. Spot ćemo kasnije vidjeti, on prati samu pjesmu, no evo da malo gledatelje uvedemo, kako ste se vi uopće našli u duhovnoj glazbi, kako je to sve krenulo? Pa evo, praktički sam gitaru nekako počeo svirati već od svoje šeste godine. Tata me, onako koliko je on znao u ono vrijeme, učio malo po malo. I nekako je ta duhovna glazba bila nešto što me jako privlačilo. Kako je gitara, nekako moja spoznaja tih prvih dureva išla više i više, tako sam sve više i više se približavao tim pjesama koje su mi nekako doticale srce i nešto mi je u njima puno, puno govorilo. I tako sam počeo slušati u ono vrijeme davno, neću reći kad, ali jako davno. Uglavnom, prvu pjesmu svoju vlastitu, autorsku, sam napisao već sa 8 godina i govorila je kako me Bog ljubi. To su bili nekakvi prvi počeci. Sa godinama nisam imao toliko vremena baviti se aktivno time, ali uvijek sam bio negdje gdje je glazba bila prisutna i uvijek sam se našao i htio svirati, htio biti dio toga. Marine, evo, vi ste se bavili, reći ću, svjetovom glazbom. Bili ste član popularnih Mejaša, no evo, prešli ste sada na stranu, rekao bih, stranu duhovne glazbe. I kakva je razlika? Kako ste vi to doživjeli? Pa, razlika je velika zbog toga jer svjetovnu glazbu kad radite i kad skladate, radite na općenito ono zadovoljstvo čovjeka ili na slavu čovjeka, za zaradu ili za... U tom smjeru ide, a kad sviramo worship ili duhovnu glazbu, to je jedino na slavu Boga. Sve kaj radite, sve kaj pišete, sve je orijentirano da proslavi njega i to se jednostavno ne može mjeriti. Sad, da li neko može živjeti od toga, ali ne u ovom kontekstu, manje bitnost. Ali ovo bude ostalo za vječnost, a ovo prođe kad se već generacija promijeni dvije i onda više toga nema. Kako ste se našli u tome? Sigurno nije bila odluka onako iz vedra neba? Pa nije. Jedno vrijeme je trajala ta odluka. Da skratim priču, ja sam, koji je većina vjerojatno hrvatskog naroda, smatrao da sam krčaninom zbog toga jer neke stvari znam, radil sam i to je sve u redu i lijepo. Isus voli mene, ja volim Isusa i mi smo si super. Ali jednom kad sretnete nekog ko je vaše godište i koji ima pravi odnos sa Bogom, ko ovaj jedan misionar Eduardo, koji je bio kod nas u Varaždinu, onda vas Bog dotakne, počne vam govoriti i vidiš da nemaš to što On ima. I u jednom trenutku moraš donijeti odluku. I ta odluka se bazira na tome da li si ti kršćanin, pa si onda policajac, glazbenik, voditelj, bilo šta. Ili si ti voditelj, glazbenik, policajac, pa eto, usput još imaš Isusa kao svojeg prijatelja i tako orijentiraš svoj život, za tu svrhu živiš. Znači, ja sam do jedne mjere mogao govoriti da sam ja kršćanin, a ja sam u stvari bio glazbenik. I jednostavno, kršćanstvo je samo nekako pratilo tu moju svrhu, moju slavu, moj život, moje ideje. A kad sam donio odluku da ja to više ne želim biti, da Isus mora biti jedini, On mora biti sve u mojem životu. On nije most prema nečem najboljem. On je to najbolje.
e onda se dogodi promjena identiteta. Onda sve što radiš, radiš zbog njega, za njega i njemu. I onda ostalo sve prati takav stil života. A kako su to ostali doživjeli, ekipa iz benda? Pa čudno, ja u početku nisam niti znao objasniti na koji način to sve je bilo novo. Mislim, nije bilo u toj mjeri novo, jednostavno nove želje, novi identitet. Ne možeš se kretati u krugovima u kojima se do sad kretala, moraš objasniti zašto. Kasnije sam ja to njima pokušavalo objasniti i ljudi su to prihvatili kako, na koji način. Većina misli da nisi normalan, ali u redu. Ali to nije važno. Važno je da ti imaš novi život i novi identitet koji je realnost, koji nije više samo ideja. Da. I jedno možda, bit ću slobodno reći ću, jedno novo srce, jel, otvoreno Bogu. Jonathan, vi ste nam donijeli tu nešto. Što je to? To je vaš prvi album, je li tako? Pa ovo je, da, ovo je prvi album koji je izašao 2015. godine. Izdao ga je Bono Records i to je jedan moj početak, da tako velim. Makar sam dugi niz godina pisao pjesme, negdje više, preko stotinjak kroz sve te godine, ali nekako tek 2011. sam nekakav poticaj dobio da, evo, pokušam to snimiti i da možda veći broj ljudi čuje ono što, evo, što je u mom srcu i ono što sam zapravo htio kroz glazbu prenijeti drugima. Dakle, radi se o pjesmama koje su nastajale, rekli ste, već od 8. vaše godine. Jesu sve autorske? Sve su uglavnom autorske, osim jedne sad na novom albumu koja je od jednog mog dragog prijatelja koji, evo, je se složio da ju snimim, da ju obradim, ali uglavnom su sve autorske pjesme. Evo, spomenuli ste novi album. Ja samo znam da će biti vjerojatno gotovo u rujnu. Kako se album zove? Album se zove znači po pjesmi koju ćemo danas čuti. Ja se nadam da će biti gotov do rujna. Inače je bilo cilj do svibnja, pa smo nekako mjesec po mjesec pomicali te rokove, ali evo, ako ekipa bude dobra, vjerujem da će krajem rujna službeno onda izaći van. Kažete ekipa, ko radi na albumu? Pa evo, meni je drago da je uz Marina koji je osvirao bas, da je na nekoliko pjesama gostovao i Andrej Grozdanov kao gitarist. Također Abi Kovačević, on je inače isto dio nekoliko grupa, također je svirao bubnjeve, Mladen Konecki kao gitarist, također na klavijaturama, Jošo Kovačević kao saksofonist, Petar Horvat, on je radio u studiju, tako da jedna, evo, ovako, zanimljiva ekipa. Dobro. Postoji li neka određena poruka čime je sve to skupa nadahnuto? Pa, cijeli CD, ono kao što sam rekao i na početku, razlog zašto sam se počeo ne baviti, nego zašto sam počeo pisati te pjesme, je zapravo nešto što se dogodilo duboko u meni. Ta spoznaja Boga, tko on jest, što on čovjeku daje, kakav je život čovjeka koji živi sa Bogom. I to je sve ono što je zapravo proizvelo tu unutarnju promjenu u meni i samim time je, vjerujem, Bog i nadahnuo da te riječi koje, evo, su u ovim pjesmama budu napisane, da budu skladane. Znači, to je nešto što ja živim, jer kao što je i Marin rekao, Isus je meni također važan i bitan i on mi je stvarno najvažniji u životu. Koliko smo rekli da će se pjesama na njemu naći? Biti će 11 pjesama. 11 pjesama. Za jednu imamo već spot, nju ćemo prikazati na kraju. Što je sa ostalima? Hoćemo li imati spotove? Pa to sad ovisi. Nekako idemo korak po korak. Zapravo nisam niti znao da li će biti ovaj spot sada. Mislili smo da možda će se snimati tek iduće godine, ali evo, hvala Bogu, uspjeli smo to snimiti. Tako da ja se nadam da hoće. I posebno za jednu pjesmu koja mi je posebno draga na albumu, a radi se o psalmu 23. I tako da ekipa rekla da bi bilo dobro da se spot napravi i na tu pjesmu. Tako da vidjet ćemo, nadam se. Čim bude, vi ćete doći opet, čujte i počujte. Ako budemo, evo, pozvani, vrlo rado. Naravno. Prije ovoga novog albuma radili ste zajedno na ovom albumu kojeg vidimo tu, pa evo, kakva je bila jedna ta suradnja? Evo, možeš ti, Marina. Mi smo i suradnici
i više od toga i prijatelji, obiteljski prijatelji, tako da nismo se upoznali tek zbog glazbe. Znači, mi idemo isto i zajedno u crkvu i služimo zajedno u službi i u slavljenju i jednostavno to je bilo normalno da on pozove mene da idem snimati na taj album, a ja sam u prvom albumu nisam ja sve svirao, jer je bilo taj Eduardo, misionar, on je fantastičan isto glazbenik. Eduardo. Iz Brazila. Iz Brazila. I on je snimao većinu pjesmi, ja sam nekolicinu još samo završio kad je on morao otići. I sad me zanima, kako si doživio sve to skupa, duhovna glazba, svjetovna glazba? Kakva je razlika, dakle, raditi na duhovnoj glazbi? Odnosno, konkretno na ovome? Pa, više specifično, zato jer kad radite komercijalu, onda se prilike zna što treba biti unutra. A kad radiš nešto što slavi Boga, nešto najviše kaj moraš napraviti, onda hoćeš puno toga staviti unutra. Puno put važeš, puno put gledaš, puno put kuhaš i jednostavno, ne bom rekao da je teže, nego jednostavno nije niti zahtjevnije, nego je baš je drugačije. Hoćeš dati ono najbolje od najboljeg. Da, i ono što smo na početku rekli, ostaje za vječnost. Da. Što je možda i najvažnije. Da, pa zato. I onda puno važeš i onda nisi zadovoljan, pa jesi, ali onda na kraju to sve po Božjoj milosti spadne dobro. A i donijet će neke plodove onome ko sluša svakako. To je cilj. Jonathan, nova pjesma, rekli smo, Divno je ime tvoje. Pa o kakvoj se pjesmi radi? Pa, radi se o... Možeš ti malo bolje to reći. Ko više zna? pa... Pjesma, to je Worship pjesma. Znači... Dakle, idemo prvo. Napisao je Andrej Grozdanov, jel? Ne. Napisao sam je ja. Vi ste napisali, dobro. Andrej je bio gost, znači odsvirao je gitare na CD-u, a pjesma je autorska moja. Znači, postoji možda razlika između prvog i sad drugog albuma. Prvi je više kant autorske pjesme koje govore o doživljaju. Tražio sam nešto, tko je bio Bog, kad me Bog susreo. Više pjesme koje bi mogao slušati ovak dok si negdje u auto doma. A ovaj drugi CD je polovica, usudio bi se reći da su više worship pjesme. Pjesme koje cijele grupe mogu pjevati i slaviti i s kojih više može biti nešto grupno. Znači, baš je potrebna atmosfera za slavljenje, za štovanje. I ova pjesma Divno ime tvoje je baš worship pjesma koja se orijentira na to tko je Bog. Ne orijentira se na čovjeka. Većina pjesmi je ja sam imao, ja sam tražio, ti si bio, ti si došao. Uvijek je tu negdje ja, mi. Što je bitno, naravno, pjesme su takve. Ali baš posebne worship pjesme, mi ih volimo nazivati oni peti stupanj, koje samo su orijentirane na Božju slavu, na Božja djela, tko je on, njegovo veličanstvo. I to je ono što ima najsnažniju poruku po meni. Pa eto, tak, o tome govori, o djelima, kak je Bog sve stvorio, njegova moćna ruka, on sve drži. I ono kaj on stvori je divno i dobro. Kad kažete o djelima što je sve dobro stvorio, onda sigurno i spot prati sami tekst pjesme. Da. I vidjet ćete malo kasnije da evo, kadrove koje je ekipa odabrala su stvarno fascinantni. I upravo smo pokušali kroz te kadrove, naravno uz stihove, ali i kroz kadrove dočarati barem malo onoga što je Bog zapravo stvorio i koliko mi kao ljudi trebamo biti njemu zahvalni ili više zahvalni za sve ono što imamo, a možda to niti ne doživljavamo tako i ne prihvaćamo to svaki dan. Ili prihvaćamo to kao zdravo za gotovo. Evo, ja sam spomenuo Andreja Grozdanova koji je radio s vama. Njega sam isto pitao ovo pitanje, moram pitati i vas. Vidimo da nekako duhovna glazba u Hrvatskoj raste. Pa evo, koje je vaše mišljenje o tom? Evo, možeš ti. Pa, možda nije toliko proporcionalno, ali koliko u svijetu duhovna glazba više raste, toliko i ovi ostali dijelovi, najviše u Americi, toliko i ostali dijelovi Europe i naših zemalja koje nisu toliko možda orijentirane na medijski. Na worship, toliko sad i tu kod nas raste. A i neminovno je, znači, kršćanski umjetnici, oni doslovno izrađuju nove pedale za gitare, oni nove programe za crkve, oni puno toga rade što je korisno svima. Jednostavno to povlači jedno za drugim.
Jonathan, evo vi ste rekli da pišete dosta pjesama, dakle na vašem albumu su autorske pjesme. Fali li nam autorskih pjesama? Duhovnih autorskih pjesama? Pa ja mislim da da. Vidim, ja Mani se isto slaže kima glavom. Ja mislim da da i mislim da ne vidim razloga zašto naši glazbenici u Hrvatskoj ne bi mogli pisati isto tako dobre pjesme i Bogu na slavu kao i neki glazbenici u Europi ili u svijetu. Mislim da je potrebno to i mislim da je dobro poticati ih da rade to više i više. Mislim da polagano to kreće, ali trebalo bi biti više. Ali možemo li reći da imamo kvalitetnu glazbu? Duhovno kvalitetnu glazbu, da. Pogotovo bendovi koji su se u zadnje vrijeme možda izdigli. Svi su negdje vani učili, gledali na koji način se to radi, možda ajmo reći kvalitetno. Makar mi znamo, ali su oni postavili standard. Pa onda želimo biti kod tog nekog standarda. I da, ja se slažem. Aj Bog govori, želi čuti novu pjesmu. Nova pjesma znači nova pjesma. Nova pjesma koja je izašla iz srca. Volimo himne, volimo pjesme koje smo već čuli i pjevali, ali nova pjesma je nešto posebno što ostaje za vječnost. Da, ali vidjeli smo i publika to prepoznaje. Tu su razni koncerti, festivali, između ostalo koncert Progledaj srcem koji je napunio Zagrebačku arenu s 18.000 ljudi, jel, što je jedan pokazatelj da ljudi to žele. Pa hoćemo li mi svim tim ljudima, odnosno hoćete li vi njima priuštiti nešto novo, je li u planu neka nova suradnja, neki novi možda album, pjesma? Pa u planu je, makar ne idem previše daleko, ali nekakva želja je iduće godine krenuti sa trećim albumom. Makar to će biti zamorno za sve oni koji sa mnom rade, jer znaju da je to zahtjevno, da treba puno, puno vremena. Isto kao i za ovu pjesmu Divno ime tvoje, kada smo tek, ja mislim, sedmu varijantu, sedmi miks. Na kraju svako je nešto našao kad je bio prvi, drugi, treći, što bi trebalo još popraviti, dodati, izmijeniti. To je dosta veliki posao, ali svi mi u tome osjećamo radost jer znamo da to Boga, kak je Marina rekao, Boga raduje ta nova pjesma. I ja se nadam, dok god bude mogao, nisam još tako star, dakle da se nadam da bi mogao još raditi na nekim albumima, ako Bog da, iduće godine. Da. Marin se sigurno veseli suradnji. Da, da pače. Momci, puno vam hvala što ste bili gosti emisije Čujte i počujte. Hvala vam. Hvala vam. Dragi gledatelji, ostanite i dalje uz program Laudato televizije. Slijedi pjesma Divno je ime tvoje. Srdačan vam pozdrav. Baš iznad svakoga Gospode naš divno je ime tvoje zemlju ispunjaš jer samo ti to možeš ti si Bog ti vladaš nad svim jer ti si svakoga, baš iznad svakoga. Gledam i nebesa, dijelo prstiju tvojih, mjesec i zvijezde za nas ih stvori. Gledam i divim se dijelima tvojih, cijela nek zemlja sad
svakoga, baš iznad svakoga.